da krstimo, da ženimo i da udajemo, da veselja mnogo više bude, da idemo često u svatove i nikada više u ratove, da budemo braćo Božji ljudi, da nas prati blagoslov od Boga, zdravlje, sreća, mir, ljubav i sloga. Živjeli. Ovako je započeo 7. Međunarodni festival folklora u Dvorovima, koji je okupio 11 kulturno-umjetničkih društava iz Republike Srpske, Srbije i Hrvatske. Bili su najavljeni i horovi iz Bugarske i Rumunije, no zbog administrativnih problema nisu doputovali na festival. Organizator festivala bilo je Kulturno-umjetničko društvo iz Dvorova. Kulturno-umjetničko društvo Dvorovi imaju oko 140 broj, oko 140 članova, tako tu su sve sekcije zastupljene. I mi imamo potencijal mladih, tako da ne oskudijevamo. Ovo sva kulturno-umjetnička društva gdje i mi odlazimo na njihove manifestacije, tako da i oni dolaze na ovaj 7. Međunarodni festival dječjeg folklora Dvorovi 2017. Kulturno-umjetnička društva predstavila su se sa raznovrsnim programom, a svakako da su mlađi članovi izazvali najveću pažnju. Jesi li ti bila nekada prije ovdje? Pa ovo mi je prvi put. I kako se sviđa? Pa lepo je, sviđa mi se. Koliko dugo ti treniraš folklor i što se baš opredijelila za to? 2 godine i ne znam, svidjelo mi se i... Hoćeš i ti da nastupiš sa istom koreografijom kao i tvoj kolega? Da. Koje su još to neke koreografije koje vi trenirate tamo i radite, izvodite? Pa igramo Leskovac, igramo vlaške igre i igramo rumunske igre i tako. Kulturno-umjetničko društvo Jovan Jovanović Zmaj iz Hrvatske predstavilo se sa izvornim pjesmama, a kako ističu iz ovog društva, u Hrvatskoj je mnogo teže očuvati tradiciju srpske kulture i običaja, no kada se nešto hoće, nema prepreka. Kroz našu pjesmu, kroz našu igru, kroz naše druženje, kroz naše domaćinstvo i kroz naše kuvanje. Teško jeste, međutim, imamo lokalnu zajednicu, opštinu Erdut koja nam pomaže, imamo nešto županije, nešto države koje, od kojih dobijemo sredstva i mi sami smo samo inicijativni i očuvamo se i držimo do svog. Nastupe horova u Dvorovima pratio je veliki broj publike koji su bili zadovoljni onim što su vidjeli, a na rastanku su imali svi samo jednu zajedničku želju da se što prije ponovo sastanu i organizuju ovakvu ili sličnu manifestaciju.